strašna scena sinoć na riječkoj zaobilaznici. Kod čvora Rujevica, vozač automobila marke Seat Leon naletio je na pješaka koji je preko sjevernog kolničkog traka imao namjeru doći do naselja Škurinje. Prilikom dolaska, znači, na sam taj sjeverni kolnik, iznenada, odnosno naglo je stupio pred vozilo koje se prema utvrđenim tragovima, znači i oštećenjima na vozilu kao i položaju tijela, kretalo dopuštenom, odnosno ispravnom brzinom. I dogodilo se najgore. Mladić je na mjestu preminuo od posljedica udara. Radi se o odgovornosti pješaka koji se nalazio na cesti kojom smiju prometovati samo motorna vozila. A kako se ispostavilo, vozač pritom nije bio pod utjecajem alkohola. Nepoštivanje prometnih pravila tako je odnijelo još jednu ljudsku žrtvu. Ove godine na području koje pokriva postaja prometne policije Rijeka, ovo je treći smrtno stradali pješak. U dva slučaja odgovornost pješaka, u jednom slučaju odgovornost vozača. Policija stoga upozorava. Moramo paziti jedne druge i jedino tako ćemo doći do toga da smanjimo ovaj broj, nažalost, ovih neželjenih posljedica. I evo, za kraj bih možda htio samo izraziti iskreno žaljenje obitelji poginulih. Apeliraju na vozače da se pridržavaju prometnih pravila, a pješacima da cestu prelaze isključivo preko obilježenih pješačkih prijelaza, kako bi se ovakve nesreće izbjegle.